Dobrodošli u Dnevnik VTV televizije. Resorno ministarstvo pokrenulo je javnu raspravu i provodi savjetovanje o nacrtu prijedloga iskaza o procjeni učinaka prijedloga zakona o radu. Hrvatski laburisti Stranka rada imaju značajne primjedbe na 6 ciljanih područja, a 3 su im potpuno neprihvatljiva. Uvođenje posebne vrste otkaza ugovora o radu ako radnik ne pristane na manju plaću, produžavanje vremena za ustupanje radnika preko agencije za privremeno zapošljavanje i umanjenje plaće radnicima koji nisu ustupljeni, te u slučaju nezakonitog otkaza smanjenje novčane štete radniku ako mu nije prihvatljiv nastavak rada kod poslodavca, 3 su područja vezana oko izmjena zakona o radu kojima se Hrvatski laburisti izričito protive. O tome je danas bilo riječi na preskonferenciji ove stranke održanoj u Varaždinu. Hrvatski laburisti ne mogu prihvatiti bilo kakvo smanjivanje prava radnika i jasno da ćemo se tome oštro usprotiviti. Poslužit ćemo se sa svim mogućim argumentima koji se dešavaju u praksi i koji idu na štetu radnika da bi dokazali u saborskoj raspravi da ovakav zakon nije prihvatljiv za radnike u Hrvatskoj. Predsjednik Hrvatskih laburista Stranke rada Varaždinske županije Siniša Miličić osvrnuo se i na položaj radnika i njihova prava u Varaždinskoj županiji. Prava radnika u Varaždinskoj županiji su na izrazito niskoj razini, male su plaće, mala su sva ostala prava i ta prava ne treba smanjivati. Dodatno smanjenje bi gurnulo naše radnike ispod praga siromaštva i oni koji bi pošteno radili bili bi siromašni. Radno intenzivna industrija, osim što proizvodi svoje proizvode kao što su cipele, gaće, čarape i košulje, proizvodi jad i bijedu, proizvodi invalide rada, jer nijedan radnik na svojem radnom mjestu ne može dočekati redovne uvjete za starosnu mirovinu. Smanjivanje plaće radnika, jeftina radna snaga, manja kupovna moć radnika koji neće moći prehraniti svoju obitelj i školovati djecu, te smanjenje uvjeta za normalno preživljavanje, to je ono što bi donijele ove izmjene zakona o radu. Istaknuli su laburisti te najavili određene kontakte s kolegama iz drugih stranaka u Saboru kada vide konačan nacrt izmjene zakona o radu.